U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Gospodin s vama. Draga braće i sestre, evo nas ponovno na ovome svetome mjestu pred likom naše drage Gospe, Gospe Fatimske. Danas smo prošli nekoliko mjesta, dvije, tri crkve posvećene blaženoj djevici Mariji ili crkve koje se sjećaju Marijine uloge i važnosti Marijine pomoći u životnim teškoćama u pojedinim vremenima povijesti ovoga kraja. Marija je toliko puta i nama u našoj povijesti hrvatskoga naroda, ali i u povijesti naših života toliko bila uz nas i uvijek bila ta koja nas je zagovarala kod svojega Sina. Danas slavimo Isusovu nekrvnu žrtvu, slavimo čin njegove najveće ljubavi prema nama. Da bi bili dostojni ovih svetih otajstava, ove nekrvne Isusove žrtve, pokajmo se za grijehe i priznajmo svoje slabosti. Ispovijedam se Bogu svemogućemu i vama, braćo, da sagriješih vrlo mnogo mišlju, riječju, djelom i propustom. Moj grijeh, moj grijeh, moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju, vazda djevicu, sve anđele i svete i vas, braćo, da se molite za me, Gospodinu Bogu našem. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Amen. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Slava Bogu na visini i na zemlji mir ljudima dobre volje. Hvalimo te, blagoslivljamo te, klanjamo ti se, slavimo te, zahvaljujemo ti radi velike slave tvoje, Gospodine Bože, Bože Oče svemogući, Gospodine Sine jedinorođeni Isuse Kriste, Gospodine Bože, jaganče Boži, Sine Očev, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Koji oduzimaš grijehe svijeta, primi našu molitvu. Koji sjediš s desne Ocu, smiluj nam se. Jer ti si jedini svet, ti si jedini Gospodin, ti si jedini svevišnji, Isuse Kriste, sa svetim duhom, u slavi Boga Oca. Amen. Pomolimo se. Milo svoju molimo, Gospodine, uliju duše naše, da mi koji smo po anđelovu navještenju spoznali utjelovljenje Krista, Tvoga Sina, po muci njegovoj i križu, na zagovor blažne Marije,
k slavi uskrsnuća privedeni budemo. Po gospodinu našem Isusu Kristu, sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga Bog, po sve vijeke vjekova. Čitanje knjige Postanka. Pošto je Adam jeo s drveta, zovnu ga gospodin Bog. Gdje si? Reče mu. On odgovori. Čuo sam tvoj glas u vrtu. Pobojah se jer sam gol, pa se sakrih. Na to mu reče. Tko ti otkri da si gol? Da nisi jeo sa stabla s kojega sam ti zabranio jesti. Čovjek odgovori, žena koju si mi dao, ona mi je dala sa stabla, pa sam jeo. Gospodin Bog reče ženi, što si učinila? Zmija me prevarila, pa sam jela. Odgovori žena, na to gospodin Bog reče zmiji, kad si to učinila, prokleta bila među svim životinjama i svom zvjeradi poljskom. Na trbuhu svome puzačeš i prašinu jesti sveg života svog. Neprijateljstvo ja zamećem između tebe i žene, između roda tvojeg i roda njezina. On će ti glavu satirati, a ti ćeš mu vrebati petu. Svojoj ženi čovjek nadjene ime Eva, jer je majka svima živima, riječ gospodnja. Bogu hvala. Slušaj, kćeri, pogledaj, prisluhni. Slušaj, kćeri, pogledaj, prisluhni. Slušaj, kćeri, pogledaj, prisluhni. Zaboravi svoj narod i doma oca svog. Zaželi li kralj ljepotu tvoju, smjerno se pokloni njemu, jer on je gospodar tvoj. Slušaj, kćeri, pogledaj, prisluhni. Sva lijepa korača kći kraljeva, u haljinama zlatom vezenim, u haljini od veza šarena kralju je dovode. Pratnja su joj djevice druge njezine. Slušaj, kćeri, pogledaj, prisluhni. S veseljem ih vode i s klicanjem u kraljeve dvore ulaze. Umjesto otaca imat ćeš sinove, postavit ćeš ih knezovima po svoj zemlji. Slušaj, kćeri, pogledaj, prisluhni. Aleluja, aleluja, aleluja. Uz križ Isusov stajaše majka njegova, vjerom poduprta, nadom ojačana, ognjem ljubavi zapaljena. Aleluja. Aleluja, aleluja. Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Ivanu. U ono vrijeme, uz križ su Isusov stajale majke njegova, zatim sestra njegove majke, Marija Kleofina i Marija Magdalena. Kad Isus vidje majku i krajnje učenika koga je ljubio, reče majci, ženo, evo ti sina. Zatim reče učeniku, evo ti majke. I od toga časa uze je učenik k sebi.
riječ gospodnja. Draga braćo i sestre, evo čuli smo ova današnja čitanja koja nas još jednom podsjećaju na onu, na majku koju imamo i posebno ovaj ulomak iz Ivanova evanđelja gdje Isus ostavlja nama Mariju za majku. Jučer sam par riječi htio ili naglasio važnosti molitve ove prve teme ili prve stvari koje je blažena Marija Gospa Lurdska ovdje naglasila, a druga je, rekao sam, pokora ili žrtva. Negdje u našim životima sa molitvom još pod navodnicima koliko toliko dobro i stojimo, ali kada je riječ o žrtvi, nju nekako uvijek nastojimo, ako ikako moguće, izbjeći, tražimo neke načine da nam u životu bude bolje, da prođemo bez križa, bez žrtve, bez patnje. Kao što ni Isus nije svoj život prošao bez križa, bez patnje, bez žrtve, bez pokore, tako ne možemo ni mi. Našao sam jednu priču koja govori o važnosti ili žrtve za druge, bez koje u biti naš život i nema u konačnici smisla. Priča govori o jednome afganistanskome vladaru koji nije bio kršćanin, ali je također imao smisla za žrtvu. Naime, njegovo ime je bio Ahmed Shah i kaže da je za vrijeme njegovog života njegov narod bio jako izmučen plemenskim borbama, ratovima. On je bio taj koji je izmirio plemena, koji je doveo mir među u narod. I nakon što je uspostavio mir sa plemenima okolnim, za vrijeme tih svojih putovanja, a narod izmučen ratovima, izmučen patnjama, izmučen mukama, poveo je u jednu dolinu koja je bila između velikih planinskih klisura, klanaca, za koje nitko nije znao, a on za vrijeme svojih putovanja je doznao za nju i sa narodom je otišao tamo da živi u miru, da više nema rata i da više nema patnje. I živeći jedno vrijeme tamo, zaprijetio je da nitko od tih njegovih ljudi s kojima je živio ne smije otkriti tajni prolaz koji je vodio u tu dolinu, jer bi uslijedila kazna i drugi bi narodi došli pa bi ponovno uslijedio rat i patnja. Kaže priča da je nakon određenog vremena jedan vojnik časnik došao do njega, do vladara, sav zadihan i kaže da je jedna osoba odala tajni prolaz u tu dolinu mira i dolinu blagostanja. Kad mu je rekao o kome se radi, taj Ahmed Shah je bio izbezumljen. Naime, kaže da je njegova majka bila ta koja je otkrila tajni prolaz. Čuvši to, nije znao što odgovoriti za prvi tren i rekao je da će sačekati dok prespava, da će odlučiti što će biti. Naime, kao vladar, mogao je ubiti toga časnika koji je javio vijest, mogao je ubiti vojnike koji su doveli majku i na taj način zataškati, ali nije to htio učiniti jer je bio svjestan da će jednoga dana sigurno istina izaći na vidjelo. I ujutro, kad se narod okupio na trgu jer je doznao da je netko javio da je tajni prolaz otkriven ili ulaz u tu dolinu otkriven, došao je na trg i rekao je narodu da je onaj koji je otkrio tajni prolaz da će biti kažnjen sa 100 udaraca bičem. I onda je rekao da je osoba koja je otkrila da je njegova majka. Kazna je uslijedila odmah. Doveli su je svezanu do sredine trga i počeli su sa kaznom, sa bičevanjem. Naime, svaka osoba
a posebno starica, sigurno bili su svjesni neće izdržati to bičevanje, nego da će podleći bičevanju, da će umrijeti. I nakon samo nekoliko udaraca bičem, nakon prvoga i drugoga, sva se zgrčila od bola, od jeuka, od krvi koja je počela šikljati. Vidjevši to, kaže da je ovaj Ahmed Šah zaustavio bičevanje, uzeo majku, odvezao je, odveo u svoju sobu, stavio na svoju postelju, vratio se na mjesto stratišta, na mjesto gdje je bilo bičevanje i rekao narodu: kazna je 100 udaraca bičem. Majka je primila 2, a ostali 98 ću primiti ja. I krvnici, to jest oni koji su imali zaduženi bili za bičevanje, sa 98 udaraca bičem kažu da su njihovoga vladara, dakle šefa, glavara, poglavicu, izbičevali koji je jedva ostao živ. Tjednima se nije znalo hoće li ostati živ ili neće zbog siline udaraca koji je primio. I na kraju je ipak prizdravio, ozdravio i narod nikada nije zaboravio taj čin njegove žrtve za svoju majku. Ovo je samo jedan primjer sina koji se žrtvovao za majku, sinovske ljubavi koji nije mogao podnijeti da majka bude ubijena i da podlegne bičevima. I nije to jedini primjer. Ima ih koliko hoćete. I najčešće u tim i takvim primjerima ili onima što znamo, majke su najčešće te koje možda ne progovore ni riječ, koje ništa, koje su recimo tako anonimne, ne prozbore ni riječ, ali bez njihove, bez majčine, tihe, ustrajne ljubavi, bez majčinske, nesebične žrtve, ono što su sinovi uradili, njihova spremnost na žrtvu ne bi bila moguća. Mi, kao vjernici, imamo majku koja je također pripremila na žrtvu, majku koja u biti s kojom počinje naša povijest spasenja sa njenim riječima: neka mi bude. A ta naša povijest spasenja završena je na križu Isusovom žrtvom i Isusovim riječima: Oče, oprosti im jer ne znaju što čini. I naš život trebao bi u biti život koji sadržava ova dva detalja. Marijin, Oče, neka mi bude, pa neka mi bude i žrtva, i patnja, i pokora, i sinov, Oče, oprosti im, koji je pokazao što znači ljubav, ljubav koja kroz žrtvu i patnju dolazi do smrti. Jer upravo smo njegovom žrtvom, njegovom patnjom, njegovom modricom izliječeni. Pa je stoga na ovome mjestu gdje nas Marija potiče i na molitvu, a druga stvar na koju nas potiče je pokora i žrtva, budimo spremni prihvatiti i žrtvu radi našega spasenja.
a sada ispovjedimo svoju vjeru u trojedinoga Boga. Vjerujem u jednoga Boga. Vidljivoga i nevidljivoga. I u jednoga gospodina Isusa Krista, jedino rođenoga Sina Božjega, rođenog od Oca prije svih vjekova, Boga od Boga, svjetlo od svjetla, pravoga Boga od pravoga Boga, rođena nestvorena, istobitna s Ocem, po kome je sve stvoreno, koji je radi nas ljudi i radi našega spasenja sišao s nebesa i utjelovio se po Duhu Svetom od Marije Djevice i postao čovjekom. Raspet također za nas pod Poncijem Pilatom, mučen i pokopan, i uskrsnuo treći dan po Svetom Pismu i uzašao na nebo. Sjedi s desne Ocu i opet će doći u slavi suditi žive i mrtve i njegovu kraljevstvu neće biti kraja. I u Duha Svetoga, gospodina i životvorca, koji izlazi od Oca i Sina, koji se s Ocem i Sinom skupa časti i zajedno slavi, koji je govorio po prorocima. I u jednu svetu, katoličku i apostolsku crkvu ispovijedam jedno krštenje za oproštenje grijeha i iščekujem uskrsnuće mrtvih i život budućega vijeka. Amen. Pomolimo se. Oče nebeski, Ti si nam u blaženoj djevici i bogorodici Mariji dao moćnu zagovornicu pred prijestoljem svoje milosti. Uzdajući se u njezin zagovor, iznesimo i svoje molitve. Svoju svetu crkvu stavi pod moćnu zaštitu prečiste djevice, te prosvjetli i okrijepi našeg svetog oca Franju, naše biskupe i svećenike, molimo te. Gospodine, usliši nas. Sve hodočasnike koji se utječu u zagovoru presvete djevice, učvrsti u vjeri, nadi i ljubavi, te ih obdari obiljem svoje milosti, molimo te. Gospodine, usliši nas. Primjerom svete obitelji potakni kršćanske supružnike da rastu u krepostima kako bi u ljubavi mogli biti izvor života i svjedoci vjere, molimo te. Gospodine, usliši nas. Probudi u našem hrvatskom narodu plemenite djevojke koje će presvetu djevicu u redovničkom životu izbliza slijediti i Bogu se posvetiti, molimo te. Gospodine, usliši nas. Po zagovoru presvete djevice, rasvijetli one koji traže put k istini, a našem narodu i svemu svijetu podari slogu i pravi mir, molimo te. Gospodine, usliši nas. Zagovorom Marije, utočišta grešnika i utjehe žalosnih, sačuvaj nas i sve naše drage od grijeha i svakoga zla duše i tijela. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Po zagovoru presvete djevice, primi u svoje nebesko kraljevstvo sve naše pokojne kao i sve vjerne mrtve. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Svemogući i vječni Bože, neka ova zajednica osjeti zagovor presvete djevice Marije. Smiluj nam se i po njezinu zagovoru primi naše zahvale i prošnje koje ti upravljamo u potrebama našim. Po Kristu, gospodinu našemu.
Blagoslovljen si, Gospodine Bože svega svijeta. Od Tvoje darežljivosti primi smo kruh što Ti ga prinosimo. Ovaj plod zemlje i rada ruku čovječih postaće nam kruhom života. Blagoslovljen si, Gospodine Bože svega svijeta. Od Tvoje darežljivosti primi smo vino što Ti ga prinosimo. Ovaj plod trsa i rada ruku čovječi postaće nam piće duhovno. Molite, braće i sestre, da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu Ocu svemogućemu. Gospodine, prinosimo Ti žrtvu kojom je Krist ljude pomirio s Tobom. Molimo Te, nek Tvoj Sin da narodima dobra, jedinstva i mira, koji živi i kraljuje u vijeke vjekova. Amen. Gospodin s vama. Gore srca. Hvalu dajmo Gospodinu, Bogu našemu. Uistinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno, da vas da i svagdje zahvaljujemo Tebi, Gospodine, sveti i oče, svemogući vječni Bože, i da Te o blagdanu blažne Marije vazda djevice hvalimo, blagoslivljamo i slavimo. Ona je osjenjena Duhom Svetim, začela jedinorođenoga Sina Tvoga, sačuvala slavu djevičanstva i obasjela svijet vječnim svjetlom Isusom Kristom, Gospodinom našim. Po njemu Tvoje veličanstvo hvale anđeli, klanjaju se gospodstva i držću vlasti, nebesa i nebeske sile zajedničkim klicanjem slave. Daj, molimo, s njima i naše glase primi, dok kličemo poniznim hvalospjevom. Svet, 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 Gospodin Bog Sabaot, puna su nebesa i zemlja Tvoje slave, Hosana u visini, blagoslovljen koji dolazi u istinu, sveci Gospodine, i pravo je da Te sve stvorenje Tvoje slavi, jer po svome Sinu, Gospodinu našem Isusu Kristu, djelotvornom snagom Duha Svetoga, svemu daje život, sve posvećuješ i neprestano okupljaš svoj narod, da od istoka sunčanog do zapada prinosi čistu žrtvu imenu Tvome. Stoga Te smirno molimo, Gospodine, udostoj se Tim istim duhom posvetiti ove darove koje Ti donosimo za žrtveni prinos, da postanu tijelo i krv Tvoga Sina, Gospodina našeg Isusa Krista, koji nam je povjerio slaviti ova tajstva. One noći kad je bio predan, On uze kruh, Tebi zahvali, Tebe blagoslovi, razlomi kruh i dadi ga učenicima svojim govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi. Ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše, uze kalež, Tebi zahvali, Tebe blagoslovi i dade učenicima svojim govoreći:
Uzmite i pijte iz njega svi. Ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Zato, Gospodine, slavimo spomen spasonosne muke Sina Tvoga, veličanstvenog uskrsnuća i uzošašće u nebesku slavu, te iščekujući njegov drugi dolazak, zahvalno Ti prinosimo ovu žrtvu živu i svetu. Pogledaj, Gospodine, prinos crkve svoje, ono istu žrtvu po kojoj si nam darovao pomirenje, okrijepi nas tijelom i krvlju Sina svoga, ispuni njegovim svetim duhom, te u Kristu budemo jedno tijelo i jedan duh. Učinio nas Duh Sveti vječnim darom za tebe, da zadobijemo baštinu s tvojim odabranicima, s blažnom djevicom Bogorodicom Marijom, s blažnim Josipom njezinim zaručnikom, s blažnim apostolima tvojim i slavnim učenicima i sa svima svetima. Uzdamo se da će nam njihov zagovor kod tebe uvijek pomagati. Molimo te, Gospodine, da ova žrtva našeg pomirenja bude za mir i na spasenje svega svijeta. Crkvu svoju na putu zemaljskom utvrđuju vjeri i ljubavi, zajedno sa slugom svojim papom, našim Franjom, i ovdin mjesnim biskupom, sa zborom biskupa, sveukupnim svećenstvom i narodom što si ga sebi stekao. Usliši molbe ove svoje zajednice, koja tvojom milošću ovdje pred tobom stoji. Sve sinove i kćeri svoje širom svijeta, ti, blagi Oče, milostivog sebi privedi. Našu pokojnu braću i sestre, i sve koje tvoje ljubavi prijeđaše s ovoga svijeta, dobrostivo primi u svoje kraljevstvo, gdje se i mi nadamo zajedno s njima vječno uživati u tvojoj slavi, po Kristu našem Gospodinu, po kojemu sva dobra svijetu daješ. Po Kristu i s Kristom i u Kristu, tebi, Bogu Ocu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Pomolimo se onako kako nas je naučio sam Krist Gospodin. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala. Daj milostivo mir u naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega Isusa Krista. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daruj joj mir i jedinstvo kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Mir Gospodnji, bio vas da s vama. Pružite znak mira jedni drugima. Jaganče Boži,
Evo jaganjca Božjega, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta, blago onima koji su pozvani na gozbu jagančevu. Nisam dostojan da uniđeš pod krov moj, nego samo reci riječ i ozdravit će dušama.
Pomolimo se. Primili smo, Gospodine, spasonosno tajstva. Daj, molimo te, da zagovor blažene Djevice Marije na nebu uznesene prispijemo k slavi uskrsnuća. Po Kristu, Gospodinu našemu. Anđeo Gospodnji navijestio Mariji. Zdravo, Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Evo službenice Gospodnje. Zdravo, Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. I riječ je tijelom postala. Zdravo, Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Moli za nas, Sveta Bogorodice. Pomolimo se. Milost svoju molimo te, Gospodine, ulij u duše naše, da mi koji smo po anđelovu navještenju spoznali utjelovljenje Krista, Sina Tvoga, po muci njegovoj i križu, k slavi uskrsnuća privedeni budemo po istom Kristu, Gospodinu našemu. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Pokojnima pokoj vječni daruj, Gospodine. Počivali u miru. Gospodin s vama. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Idite u miru.